Sušne jeseni, tople zime, novi su uvjeti poljoprivredne proizvodnje. Domaći poljoprivrednici posljednjih godina pouzdano znaju samo da mogu očekivati nepouzdane vremenske prilike. Sjemenarske kuće sustavno razvijaju nove hibride kako bi ipak zadržali visoku dohodovnost u poljoprivredi. Mi imamo javnu berbu 46 hibrida kukuruza. Ovo je komparativni pokus u kojem su zastupljene sve zainteresirane sjemenarske kuće s obzirom da su organizatori Ministarstvo poljoprivrede i Fakultet agrotehničkih znanosti Osijek bilo zainteresirano ukupno 9 sjemenarskih kuća. A što se tiče proizvodnje kukuruza u ovoj godini, mogli bi reći da je ova bila dosta dobra godina za proizvodnju kukuruza. Unatoč jeseni 2019. u kojoj je bilo jako malo oborina, zime kao što smo svjedočili bez imalo snijega, isto tako i proljeće 2020. je bilo dosta sušno. Međutim, na onim položajima i mikrolokacijama gdje smo imali dovoljno oborina u fazi naljevanja zrna i gdje je primijenjena vrhunska agrotehnika, gdje su poštovani svi agrotehnički rokovi, odnosno temeljna pravila naše agronomske struke, zaista ove godine možemo očekivati visoke urodaje. Po drugu godinu zaredom zajedno realiziramo jedan projekat sa Ministarstvom poljoprivrede i Upravnim odjelom za savjetodavnu službu Ministarstva poljoprivrede, gdje evo imamo jedne pokuse javnu berbu samoga kukuruza. Naime, znamo koliko je kukuruz zastupljen u samoj strukturi i kolika je njegova značaj i važnost za naše poljoprivredne proizvođače. Danas na tržištu možemo naći jako puno sjemena po pitanju samoga sjemena, sjemenarske proizvodnje u pitanju samoga kukuruza. S jedne strane, s druge strane, svaka sjemenarska kuća ima zasigurno i svoje određene marketinške akcije. Međutim, prava situacija i stvar upravo se kroz ovakvu javnu berbu kukuruza mogu dobiti pravi rezultati i na neki način omogućiti našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, svim poljoprivrednim proizvođačima da na jedan siguran i relativan način mogu odabrati koji su stvari hibridi i za koje podneblje najbolji. Za naše studente ovi pokušalište koje imamo na Fakultetu agrobiotehničkih fakulteta izuzetno bitno i značajno. Oni steču svoje dodatna znanja, vještine upravo na ovome pokušalište. Oni su ovdje bili uključeni od samoga početka, same primarne proizvodnje, od samoga oranja, pa evo sve do današnje same berbe i prolaze kroz cjelokupni ciklus. Ono što su na nastavi kroz teorijski dio naučili, upravo na pokušalištu mogu dodatno praktično dobiti i usvojiti određena znanja i vještina koja će im pomoći sutra kada budu bili na tržištu rada da mogu dodatno usvojiti pa čak i ovu javnu berbu kukuruza i ovo što će se danas ovdje raditi. To će im sve biti dodatna znanja i vještine koje će sutra na svojim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima moći aplicirati i primijeniti upravo one sorte i one hibride koje će biti za njih najpovoljniji. Osnovni cilj je bio proizvođačima prikazati suvremenu i dobru praksu u proizvodnji kukuruza, koji je jedna od zastupljenijih kultura na našim poljima. Po našoj strukturi poljoprivrednoj proizvodnji on zauzima dominantno mjesto. Jedan dio ide sigurno, veliki dio u stvari ide za samu stočarsku proizvodnju, jedan dio ide i za, koristi se za ljudsku samu prehranu. On dominira i zbog samoga plodoreda kao takvoga. Ove godine agroekološki uvjeti su bili izuzetno povoljni, tako da su omogućili tako rekući rekordne prinose samoga kukuruza. Prema tome, nadam se da će i cijena toga istoga kukuruza udovoljiti i zadovoljiti da svi poljoprivredni proizvođači na kraju ove godine mogu očekivati pozitivan financijski rezultat. Na tržište nam dolazi novi hibridni, novi sortiment i mi želimo biti u korak i sa strukom i sa informacijama i onda te stvari i takve informacije vrlo brzo prenesti našim proizvođačima kako bi onda oni na svojim poljima mogli dosegnuti te rezultate koja novi sortiment, novi hibridi, nova genetika nudi na tržištu. Dakle, prenos znanja, prenos agrotehnike, prenos struke, prenos visoke agrotehnike dočarati na ovom mjestu, prezentirati našim poljoprivrednicima, na njima je da oni to primjene u praksi i da naravno plemene svoju proizvodnju, jer svima je u interesu da imamo što bolje, što kvalitetnije urode, prinose, samim time i onda bolju ekonomsku računicu. Teško je pratiti prinose koji dolaze sa stranih tržišta, međutim, rekao bih da su i to na manje više ovoga sad već domaće tržište je za njih Hrvatska. Domaći proizvođači solidno prate, oni imaju svoje proizvođače, dakle neki su se odlučili na visoke prinose, neki su se odlučili na kvalitetu. Dakle, još uvijek postoje različite namjene proizvodnje kukuruza, tako da određene kuće pucaju upravo da visoke prinose i tu su neprikosnoveni. Međutim, druge sjemenarske kuće imaju drugu svoju ulogu, imaju nešto bolju kvalitetu koja onda namjenja možda za stočarsku proizvodnju, za male proizvođače.
Neki hibridi traže izuzetno visok nivo agrotehnike, odnosno intenzitet agrotehnike i onda se mogu ostvariti prinosi. U suprotnom, nema prinosa, nema kvalitete, tako da domaći sjemenari upravo sa svojom genetikom i sa svojim hibridima tu mogu naći sasvim sigurno svoje mjesto, jer oni ostvaruju i solidne prinose i prosječne prinose i bez nekakve visoke agrotehnike. Međutim, naravno, namjena kukuruza i proizvodnja kukuruza je različita, svaka ta namjena traži drugačiju tehnologiju. Mi smo ovdje jednu namjenu prikazali, to je proizvodnja zrna za komercijalnu prodaju. O nestabilnim uvjetima proizvodnje kukuruza ove godine najbolje svjedoče prvi rezultati sa od 5 do čak 15 tona uroda po hektaru, što pokazuje golemu neujednačenost među pojedinim proizvođačima. Prvi rezultat donosi vrlo nisku vlagu, neobičajno nisku vlagu, pogotovo na istočnom dijelu koji sam spomenuo, gdje se kukuruz bere gotovo zrel, dakle ne mora se ni dosušivati. Definitivno tu prinosi nisu veliki, jedino što olakšica tim poljoprivrednim proizvođačima da ne moraju platiti sušenje. Ali ja vjerujem da svi proizvođači kukuruza su itekako zadovoljni kada sušenje ne moraju platiti, jer onda je ipak prinos nešto veći. To znači da bismo ove godine mogli imati preko 2,5 milijuna tona kukuruza, što je vrlo solidno. Kukuruz nije tako zahtjevan za proizvodnju, dobar je za plodored, dakle ratari ga rado siju i otprilike imamo tu stabilnu proizvodnju kukuruza. Dokazuju to i podaci sa terena. U Hrvatskoj ove godine 286 tisuća hektara pod kukuruzom, a očekuje se urod od 2,5 milijuna tona, a cijena se kreće na prošlogodišnjoj razini od 90 do 95 lipa.